Draga gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Bujici koju mnogi čekaju jer žele čuti, pored ostalog, istinu o takozvanim ili stvarnim incidentima u Borovu Selu. Otkrićemo večeras i duhovne političke inspiratore. Bile su naše kamere i na misnom slavlju povodom pravoslavnog Uskrsa u hramu Hrvatske pravoslavne crkve. Bili smo na mnogim drugim mjestima. Bili smo i na izvanrednoj presici Milorada Pupovca. Pokušali su našim novinarima uzeti riječ. O mnogim, mnogim stvarima večeras ćemo potpuno otvoreno i bez cenzure progovoriti u bujici. Ali u svakom slučaju vijest dana za gledatelje diljem svijeta, za našu dijasporu, naše Hrvate u Bosni i Hercegovini i domovini je formalan čin Ante Prkačina koji je danas potpisivanjem pristupnice Domovinskog pokreta i službeno pristupio toj najsnažnijoj opozicijskoj stranci. I zato, niste ga dugo vidjeli u bujici, večeras u studiju pozdravljam čovjeka kojeg možete gledati satima, pa ga zato često i zovem, generala Hossa, zastupnika u Hrvatskom državnom saboru i od danas nositelja članske iskaznice Domovinskog pokreta, gospodina Antu Prkačina. Gospodine generale, dobroveče, dobrodošli. Hvala tebi na pozivu, hvala tebi na najavi i uvodu, odlično. Idemo sad vidjeti ekskluzivno kamere bujice. Bile su na potpisivanju pristupnice gdje je pored generala Prkačina bio zamjenik predsjednika Domovinskog pokreta gospodin Mario Radić i predsjednik i kandidat za Zagreb dr. Miroslav Škoro. Zanimljivu i vrijednu čovjeku s moje desne strane, akcije su počele rasti. Neizmjerno sam ponosan što je general Prkačin od danas i službeno tamo gdje mu je srce već odavno. Ante, zahvaljujem. Tu sam ja od prvog dana, ali nekad treba i formu zadovoljiti. Pa čestitam, Ante. Čestitam, Ante. Ante, koji je razlog je da baš sada pristupite u Domovinskom pokretu? Hoćemo iskreno. Iskreno. Pa imam osjećaj da ovaj moj potpis ponešto znači. Dobro je, Ante moj, da tamo gdje je srce dođe i tijelo, pa evo ja samo koristim prigodu zahvaliti gospodinu generalu Anti Prkačinu, što mi je pružio podršku još od vremena kad se nisam bavio politikom, pa onda preko vremena kad sam bio kandidat za predsjednika države, kad smo pravili stranku i išli na parlamentarne izbore i posebice još jednom zahvaliti na svemu što je učinio svojim djelovanjem u Hrvatskom saboru. Mislim da je svojim istupima pokazao kako se brani domoljublje i ono zašto se zalaže Domovinski pokret. Vjerujem da će taj moj potpis i angažman da će biti još jedan sitni impulsić naprijed. Gospodine generale, zašto ste se odlučili učlaniti baš u ovom trenutku Domovinski pokret? Cijelo ste vi vrijeme tu negdje, član ste parlamentarnog kluba, ali neki su to pokušavali zloupotrebljavati, što nije bio razlog za ovo. Ali vi ste rekli sam ću odabrati trenutak. Zašto odabrali baš ovaj trenutak? Okay. Ekipa kojoj ja pripadam bije žestoku bitku sa šansom da pobjedi. Ima nekoliko ljudi koji razmišljaju o tome što znači činjenica da sam ja član kluba, a da nisam član Domovinskog pokreta. Da razbijem bilo kakvu dilemu. Ja sam se danas učlanio, a planirao sam to učiniti ranije. Međutim, ja sam mislio skupa sa sobom jedan veći dio pravaša ujediniti, jer da ne povrijedim nikoga. U Domovinskom pokretu je ipak najviše pravaša. Najviše pravaša, koji su pristupili pojedinačno u grupicama i tako dalje. Ja sam mislio spektakl napraviti sa jednom većom grupom pravaša ući ovdje, sa većom grupom hosovaca. Međutim, imate oko 200 hosovaca u Domovinskom pokretu. Koliko ima pravaša, neću ni nabrajati. Dakle, ova najznačajnija bitka
Pa sad da bude malo neskron. Pa imam ja nekakve težine među nekakvim narodom. Pa neka taj narod ti kojima je do mene stalo, neka znaju da sam ja dušom i tijelom ovdje, a i oni koji me ne vole, da im bude jasno da ne daju glas Domovinskom pokretu. Da vas još više mrze. Ali znate, generale, zamjerali su vas. Gdje je taj Prkačin? Nema ga, ne govori u Saboru. Nije član Domovinskog pokreta. Kad ono gordi general progovorio, što bi rekao Miroslav Škoro, i u ključnom trenutku važne bitke za Zagreb stane uz čovjeka. Je li to čudo? Pa ja nikad prijatelje... Ja nikada prijatelje na cjedilu ostavio. Nisam, duše, moje višegodišnje ratno iskustvo iz političkih borbi, a i stvarnih borbi. Daje mi za pravo da procijenim trenutak kad trebam nastupiti, kad trebam preuzeti odgovornost na sebe. Na koncu, ja sam u jednoj kvalitetnoj stranci. Domovinski pokret je kvalitetna stranka iz sljedećeg razloga. Iz razloga što sestra doktora Škore, također doktorica Vučemilović, sjajno poznaje ekonomiju, sjajno poznaje zakonodavstvo, da ne nabrajam sad dalje. I svi imaju svoje resore. Ja sam htio porazgovarati, odnosno progovoriti u Saboru nekoliko navrata i na tu temu, ali predsjednik stranke i predsjednik kluba su mi rekli, mi funkcioniramo kao vlada, mi smo domovinski pokret. Za našu domovinu, za našu državu je vrlo značajno riješiti neke povijesne nesuglasice, riješiti neke povijesne probleme, a to malo ko može tako uspješno učiniti kao ti, rekoše meni. I mislim da nisu pogriješili kad je došlo vrijeme da se riješi problem stogodišnjeg, najvećeg, najpodmuklijeg neprijatelja hrvatskog naroda, za koji se gotovo nije ni znalo, to je Srpska pravoslavna crkva. Kad je došao na tapet pozdrav za dom spremni i sve ono što se iza toga krije, Kad je došao na red osvrt i na političko stanje u hrvatskom okruženju, čak tu ne mislim samo na Bosnu i Hercegovinu, to obrađuju i neki drugi dobro, ali nitko živ ne zna šta se u Crnoj Gori događa. I Vojvodini. U Crnoj Gori, Vojvodini, specijalno u Crnoj Gori se čuda događaju. Jer u Vojvodini mi imamo Hrvate koji pate, ali neka politička tektonika ne prijeti iz Vojvodine, ali prijeti iz Crne Gore. To su moje teme i mislim da... I vidjeli smo to u Saboru, generale. Vratit ćemo se mi i na to. Ja bih odmah zamolio režiju. Mislim da je spreman naš prilog s kraja prošlog tjedna. S obzirom da druge televizije to u udarnim terminima ne puštaju i cenzuriraju. Sada ćete, dragi gledatelji, vidjeti što je uslijedilo nakon što je Milorad Pupovac, ključni koalicijski partner Plenkovićevog HDZ-a, u Riječkom Novom listu prozvao Domovinski pokret i doktora Škoru zbog toga što i vladajuću koaliciju nazivaju Hrvatsko-srpskom trgovačkom koaliciju ni manje ni više nego za antisemitizam. Što naravno nema veze sa zdravom pameti, ali onda se za riječ javio moj večerašnji gost i rekao je Pupovcu što ga ide. Dakle, gospodine Pupovac, onaj ko se osjeća pripadnikom i predstavnikom srpskog naroda mora vrlo voditi računa kad spomene rasne zakone. Rasnih zakona je za Hitlera bilo svuda, moralo ih biti. Ali srpski narod je svojom slobodnom voljom 1805. i 6. godine već tijekom prvog srpskog ustanka donio rasni zakon za Karađorđa Petrovića, pa su to ponavljali Obrenovići, čak i onaj najevropskiji, najmudriji, najliberalniji Mihajlo Obrenović je donio jedan rasni zakon, a posebno su zanimljiva dva rasna zakona ili dva ukaza koji su doneseni 1940. godine za prve Jugoslavije. Doduše, predložio ih je Slovenac Korošec, ali zna se komu je naređivao i čija je to ideja bila. A ta dva rasna ukaza su bila otprilike ovakvi. Jedan zabranjuje Židovima upis na visokoškolske ustanove, a drugi zabranjuje Židovima trgovati hranom. I što se događa? Hrvatska tad odlučuje svojom slobodnom voljom. Hrvatski ban Šubašić suspendira te zakone u Hrvatskoj i kaže to nama Hrvatima nije svojstveno
i mi to nećemo. Jedna je situacija bila 41. druge godine, a sasvim druga 40. godine. Međutim, što se tiče napada na gospodina Škoru, ne znam gdje ste našli taj kod Škore vidljiv antisemitizam, kad je on osoba koju čovjek kad pogleda na prvu vidi da kod njega nema ništa protivno ni jednome kolektivitetu. U ime Kluba zastupnika SDSS-a govorit će poštovani kolega Milorad Pupovac. Izvolite. O nadri liječnicima, nadri političarima, nadri povjesničarima ne bih govorio. Kad prevladaju i prevladavaju, kao što pokušavaju prevladati u ovom saboru, naći ću načina da i o tome progovorim. Za povredu poslovnika javio se kolega Prkačin, izvolite. 238 stavak 5. Ja nisam ni povjesničar, ni kvazi povjesničar. Gospodin Pupovac me pokušava uvrijediti. Ja sam samo hrvatski domoljub koji smatra da je poznavanje nacionalne prošlosti mjera domoljublja i ništa više. Ja nisam došao polagati prijemni ispit na filozofskom fakultetu, niti se kandidirati da budem profesor, nego jednostavno u Hrvatskom saboru zastupati interese moga naroda. Hvala lijepo. Ne smatram da je došlo do povrede poslovnika, dapače, iskoristili ste ovo za repliku, a ne za povredu poslovnika, pa vam dajem opomenu. E sad, gospodine generale, mnogi koji poznaju vaš temperament očekivali su neku burniju reakciju, međutim, oni malo mudriji, među kojima ja nisam, su zapravo shvatili da ste vi ovako jednim smirenim tonom ubili u pojam Milorada Pupovca. Velimire, 50 datuma, 50 činjenica, 50 argumenata. On jedan jedini nije našao pa rekao gospodine Prkačin ili magarče Prkačin, ti si pogriješio, ti si nešto krivo rekao. Ja ništa krivo rekao nisam. Da taj sabor drukčije funkcionira. Još bi mu dodao nešto. Rekao bi mu da je 1867. Britanski parlament raspravljao o iznimno teškom položaju židova u Srbiji. To stoji, to je istina. To stoji u knjizi američkog židova Filipa Koena. Sve to što sam ja rekao. Meni zapravo je i one markice Srbija, Judenfrei i tako dalje, tako dalje. A mogu bi o tome pričati. Hrvatima sad je kao narodu, nismo bili kolonijalna sila, nismo rasno koga vrijeđali nikada. Bilo je to što su nametali nam, nažalost, i za to smo se već ispričali i to nije uopće u duhu hrvatskog naroda, ali Srbi su, po ovome što ste vi otkrili, antisemiti još odavno. Pa jel vidiš da ja biram ono što drugi ne pričaju? Kad si čuo u Hrvatskom saboru, kad si čuo u hrvatskoj javnosti o serijalu rasnih zakona koje Srbi provode i to svojom slobodnom voljom. Dakle, kad Karađorđe Petrović Crni Đorđe, kad oslobađa ili od Turaka oslobađa Požarevac, Smederevo i tako dalje, i Šabac, on isti čas proteruje Židove. On ih u Beogradu tjera ovako, pa i tjera onako, pa i maltretira, pa nema zla koje im ne radi. Dobar, znaju to Židovi koji, recimo, su se ortačili u nekim stvarima, pa i protiv pozdrav za dom spremni zajedno s Pupovcem? Nažalost, ne znaju. To bi trebao znati Ivo Goldstein. On bi to trebao znati, ali nisam siguran da zna, a i da zna. On je toliko zločest da on to ne bi, da on to ne bi dao u javnost. A ovo je napisao američki židov Philip Cohen. Jel su vas uvrijedile riječi? Vi ste ovako pristojni prema ljudima u saboru i mnogi se, čak i koji se s vama ne slažu politički s velikim poštovanjem, neki sa strahom prema vama obraćaju onako. Međutim, Pupovac vam je rekao da ste nadri povjesničar. Velimire, hoćemo iskreno istinu. Ma ja s njima osjećam i njemu se osjećam superiorni. I to se iz ovog njegovog vidi. Pa čovječe Boži, jesam ti naveo 50-ak datuma da jedan ispravi. Nazvat mene nadri povjesničar. On čak ne zna što je nadri povjesničar. Nadri povjesničar nije netko ko nije završio taj fakultet pa govori o povijesti. Nego nadri povjesničar bi bio neko ko je našao nekakvu novu tehniku, nekakav novi način, nekakvu novu metodu. Pa toga mu je puna Srbija. Jednom zgodom smo ti i ja u emisiji obrađivali kad sam rekao da im je laž i crkva, da im je laž država i laž vojska.
Kad sam dakle nabrajao i kad sam dotakao Nemanjiće, a Nemanjići na vlast dolaze koncem 12. stoljeća, kad jedan Srbin povjesničar Vlado Ćorović kaže do njegove pojave, a misli na Stevana Nemanju, do njegove pojave mi smo, dakle Srbi, imali lokalne pokušaje i individualne pokušaje i lokalne potrebe. Mi nismo imali države, državotvorne ideje i misli. A Hrvati 500 godina prije toga imaju svoju državu. Vi ste tamo spominjali, zapravo je Pupovac najavio s vama obračun oko Srpske pravoslavne crkve i onda je od toga odustao. Zašto? Iz dva razloga. Prvo, ne zna. A drugo, kad je počeo proučavati, onda još gore. Što više zna, to bolje za mene. Jer ako zna, onda vidi da govorim istinu. I onda, ako dođe do sučeljenja, do meča, onda će se otkriti srpska laž i prevara. Nelogičnost tog sporazuma između hrvatske vlade i Srpske pravoslavne crkve. Onda će otkriti još nešto. Da Srpska pravoslavna crkva nikakvo pravo nema na imovinu koju ima u Hrvatskoj. Nikakvo pravo. Dakle, meni osobno bi bilo puno draže ući u povijesni aspekt Srpske pravoslavne crkve, pa dokazati da oni nikakvo pravo na ovo nemaju, ali taj ugovor koji je potpisan, on je bezvrijedni komad papira za zgužvati i baciti u košu. I ako, dakle, prvo ne zna, a drugo, kad počne saznavati, onda mu još veća muka. Onda će se stiditi i crveniti u razgovoru sa mnom na tu temu. Jel zato izbjegava nekakva sučeljavanja? Apsolutno. Pa izbjegavaju i ovaj kog sam spomenuo malo prije, Golštajn, Jakovina i Klasić i tako dalje. Pa ja te neznalice 10 godina prozivam. 10 godina prozivam neznalice, neka dođu kad hoće, gdje hoće. Jesi li vidio kako se ja u Saboru pristojno ponašam? Ja sam čak obećao Saši Kosanoviću jednom zgodom. Jer on je planirao onom srpskom privredniku, kako li se zove, poljoprivredniku ili privredniku, organizirati meč između mene i Hrvoja Klasića. Odnosno, ne meč, nego jednu emisiju. Ja velim vrlo rado, pozdravim i Hrvoja. I kažem da ću biti krajnje pristojen. Da ga nikad više neću nazvati neznalicom, ali uz uvjet da nakon emisije sa mnom sat vremena razgovara, pa možda nakon toga neće ni biti više neznalica. Dakle, i nikad nijedan ne prihvaća sučeljenje. Idemo sad vidjeti, dragi latelji, gospodin Prkačin često spominje Srpsku, ali i Hrvatsku pravoslavnu crkvu. Vrlo kratko. Hrvatska radio televizija pustila je ove nedjelje na pravoslavni, kako oni kažu, Vaskrs, njihov obred iz Okučana, gdje je govorio i osvećivao jaja, kako oni kažu, vladika Jovan Čulibrg, bivši niški specijalac. S druge strane, kamere Bujice bile su na obredu provodom pravoslavnog Uskrsa Hrvatske pravoslavne crkve i snimili smo arhijepiskopa Aleksandra. Dok je Čulibrg držao govor ispred spomenika žrtvama, kako oni kažu, od 1991. do 1995. u Okučanima, arhijepiskop Aleksandar sjetio se i hrvatskih branitelja. Svećenje uskršnjih jaja. Mi smo se ovdje danas u Okučanima okupili baš da proslavimo to sveto vaskrsenje Hristovo, iako ove dane za naš narod mi obilježavamo inače tužne dane, dane stradanja, dan kad je naš narod ovdje iz zapadne Slavonije velikom većinom nestao. Blaženo počivšego patrijarha Hrvatskog Germogena, episkopa Spiridona i iži s njim, i vseh vojno pavših na pore branice Hrvatsko, da pomene Gospod Bog u carstvi svojem. Tebe, Gospodi, da tvoja država i tvoje carstvi sila i slava, Otca i Sine i Svjeta Duha, mi prisala. Eto, HRT se neki dan ispričava odmah nakon jedne mise u prozorju. Međutim, ovdje je sve prošlo, naravno, bez ikakvih isprika. S druge strane,
to što brine je i cenzura aktivnosti Hrvatske pravoslavne crkve. A zašto je to tako, pitamo našeg večerašnjeg gosta. To je zato iz istog razloga iz kog ja izbjegavam govoriti o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi. Jer čekaju me samo da spomenem Hrvatsku pravoslavnu crkvu. Da nakon toga zaborave isto kao što je Pupovac. Umjesto 50 datuma da jedan ispravi, on kaže nadri povjesničar. Ma meni je zapravo bilo drago kad je on to rekao. Meni je bilo drago. Isto tako bi se oni uhvatili Hrvatske pravoslavne crkve, Pavelića, Ustaša, fašizma, antifašizma, lijepili parole, izvikivali fraze i ne bismo mogli riješiti problem Srpske pravoslavne crkve. I dok, dakle, dok ne riješim ovaj posao koji sam započeo, a tu mi se pridružuju mnogi ozbiljni ljudi, ja se na Hrvatsku pravoslavnu crkvu neću previše osvrtati. Jedino ću reći sljedeće, da je kanon pravoslavlja takav da crkva postoji, crkvene granice prate državne granice. Znači, šta ima Srpska pravoslavna crkva tražiti u Hrvatskoj? Što ima Srpska pravoslavna crkva tražiti u Crnoj Gori? Što ima tražiti u Makedonsku? U Makedoniji, doduše, Makedonci su ih nogom u stražnicu i izbacili iz Makedonije. Evo, to je sve što ću reći, jer oni samo to čekaju. Da ja njima ispričam, da im kažem da je, recimo, 42. godine kad je obnovljena Hrvatska pravoslavna crkva, u roku 2 ili 3 mjeseca kompletno pravoslavlje je priznalo tu Hrvatsku pravoslavnu crkvu. Zašto? Zato što je ona napravljena kanonski. I što je Pavelić, vidiš, povukao sam za jezik, što je Pavelić imao puno pismenije ministre nego što ih neko drugi ima. I oni su točno znali što i kako treba napraviti. Kad je Aleksandar Karađorđević 17.6.1920. godine stvorio, ne obnovio, nego stvorio Srpsku pravoslavnu crkvu Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Pa ljudi u pravoslavlju, u patrijaršiji, u carigradskoj patrijaršiji su pametni. Oni su vidjeli da to nema veze s mozgom i da mu ne mogu nikako dati autokefalnost, odnosno da mu ne mogu dati tomos i potvrdu. Onda je to plaćao i kupovo našim novcem sa 1,5 milijuna zlatnih franaka da bi dobio tomos. Znači, ta pravoslavna crkva Nezavisne države Hrvatske dobiva priznanje u roku 2-3 mjeseca jer je kanonski načinjena, a ova njegova se pati godinama da tek nakon što čine grijeh, jer je grijeh kupovati taj tomos, nakon što čine grijeh, oni dobivaju nekakav nazovi tomos, a taj tomos kad se pogleda, u njemu se tek vidi da je to taj tomos je zapravo najveća negacija Srpske pravoslavne crkve u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca. I kako smo dogovorili, kad vas budu cenzurirali ili naprosto nećete imati vremena u Saboru pričati o nekim stvarima, ja sam malo ovako pregledao vaše govore, pa ste se zaustavljali, pa ste se... Inače, generalno, znate, na mene se ljutite kad vas prekidam, a na Jandrokovića se niste niti jedan put naljutili, tako da... Ti si moj, na tebe se mogu naljutiti. E, pa dobro, ali ja nisam uvredljiv kao Jandroković. Meni je vidio. Ne, ali evo, sam to htio reći. Ali zato ću vam sad dati riječ da objasnite ljudima što niste stigli tamo uopće reći. I prvo ću vas pitati, šta ste vi to Velju Nevolju spominjali? Pa, ja sam da nisam morao obraditi nešto drugo. Ja sam htio, kao što sam rekao u Saboru, ja sam htio pohvaliti Vulina i Vučića. Vulina zbog strasti kojom je on u jednoj emisiji objašnjavao kako se obračunava sa monstrumom Veljom Nevoljom i njemu sličnijima. I kaže, ti skotovi neće nikad izaći iz zatvora. Nema tu hrvatske svilene uvijene priče, pa presumpcija nevinosti, pa ovo, pa ono, lijevo, desno. Iskreno rečeno, ja sam tada pozavidio Srbima na takvom ministru. Kada oči, varnice iz očiju sjevaju. Velja Nevolja je mljeo ljude u mašini za mljevenje mesa. Ja sam se prvo htio osvrnuti na to i pokazati Srbima ko su i što su. Htio sam prvo analizirati njihovo ubijanje onoga koga sam spomenuo, Mihajla Obrenovića, pa Aleksandra Obrenovića, zadnje koga su ubili 1903. Pa do Đinđića. Međutim, kad sam vidio sa kojom strasti on govori o tome kako će se obračunati sa monstrumima,
pomalo mi se svidio, a tak mi u kriminalu nemamo Velju Nevolju, ali u hrvatskom pravosuđu mi imamo Velju Nevolju. U hrvatskom pravosuđu mi to imamo. Ko je Velja Nevolja? Meni je neprijatno i ovdje kod tebe i u Saboru pričati priče koje se mene tiču. Pa pojavila se neka bezvezna sutkinja, neka Šimunović, ljudi imaju imena i prezimena, a događaj mjesto i vrijeme. Prije 5 godina ona došla u Brod i pazi, krenula priča kroz Brod da će se ona meni krvi napiti. Ja sam nju već prozvao 2 ili 3 puta kroz medije. E sad kad sam čuo, ko je poslao tu? Tko? Bez brige bude. Ako sam imenovao nju, imenovati ću i toga, mora mi čovjek točno potvrditi. Znaš ko je? To radi se o jednoj matoroj, opajdari, ofucanoj i otrcanoj, koja vrijedi za nekakvog pravnog gurua i tako dalje. 90% ljudi zna o kome se radi. Kad dobijem zvaničnu potvrdu, ja ću njega sigurno imenovati. Pa to je Velja Nevolja, pa s tim treba obračunavati. Pa hrvatsko pravosuđe... Nemojte onda u tom kontekstu, ali ko bi bio po vama teoretski Velja Nevolja hrvatskog pravosuđa? U teoriji. Velja Nevolja je ipak jedinstven slučaj među razbojnicima. Taj Velja Nevolja je podijeljen u nekoliko desetaka hrvatskih sudaca koji su u stanju napraviti nevjerojatno zlo, koji uopće ne vode računa o tome da oni odlučuju o sudbini ljudi. Ali zapovjednik im je onaj što ste mu stisnuli ruku, pa je klekao. Pa vidjet ćemo. Da, nemoj me izlačiti dalje. Dobro, smirili smo se, nemoj da se posvadim opet. Iako, na tragu si. Ali moram biti 100% siguran. Dakle, kad sam ti ja imenovao sutkinju. Ali pa se događa. Ja sam sa njezinim, ona radi na županijskom sudu. Ja sam išao sa predsjednikom županijskog suda razgovarati, skrenuo mu pažnju na to. Ja sam to u TV emisijama spominjao. Međutim, ona napreduje. Ona je imenovana za VD predsjednika Županijskog suda u Brodu. Eto, ta ljepojka. Dobro. Se meni krvi napiti. Pa ja znam da krv piju pijavice, ali, brate, u pravosuđe zaposliti nekoga ko nije došao tu da prosudi i procijeni, nego da krv pije, pa dok s tim ne obračunamo, ne može Hrvatska naprijed. A šta ste ono rekli za Hidajeta Bivčevića? Rekao sam da je umjesto zastave trebalo njega baciti u kontejner. To nisam rekao bez veze. On je veleposlanik u Beogradu, da gledatelji razumiju. To je zapravo upozorenje onima koji su ga poslali tamo. Ko je njega poslao? Takvog čovjeka koji ne vodi računa, koji nema nimalo strasti. Sad se vraćam opet na Vulina. Najmanje mi se Vulin sviđa od svih srpskih političara. Ali moraš skinuti kapu. Ali mi nemamo takvih. Ali Hidajeta Biščevića, baš briga šta se radi, šta se Hrvatima događa u Vojvodini, šta se događa Hrvatima diljem Srbije. Da su njemu sjevnule oči ko meni sada. Da je on o tome progovorio. Vjeruj da bi drugčije stanje sa Hrvatima u Srbiji bilo. Međutim, njemu je potpuno svejedno. O, to je uhljeb. On je došao tamo, privilegije, dobra plaća, obono, lijevo, desno, malo. Zna se komu je šef. Kako se zove 3 Jelena, 2 Šešira i tako dalje, a vi Hrvati, kako vam bude? Bacio bi ga u koš za smeće, odnosno u kontejner za smeće. Umjesto hrvatske zastave. I sada, dragi gledatelji, ide naš veliki izvještaj iz Borova Sela, koji smo napravili zajedno sa kolegama sa Slavonske televizije, naše partnerske televizije, a na izvanrednoj preskonferenciji u Srpskom narodnom vijeću bio je kolega Igor Petrović. Obilježavanje 30. obljetnice masakra nad 12-oricom hrvatskih redarstvenika u Borovu Selu, poznatom četničkom uporištu pored Vukovara, već i prije nedjelje 2. svibnja izazvalo je različite reakcije u javnosti. Općine gdje Pupovac dobija 50% svih glasova od ukupnog broja glasova koje dobija u Hrvatskoj, a to je 10.500 glasova, ne 16, 10.500. Danas mi je poručio da se dodvoravam ekstremnoj desnici. Nema veće dodvorice u povijesti hrvatske politike od njega. Predsjednik Milanović je prozivanjem SDSS-ovog načelnika Zorana Bačanovića samo potvrdio ono što se tijekom obilježavanja stradanja hrvatskih redarstvenika u Borovu Selu događa već godinama. A to je prijezir lokalnih Srba koji iskazuju spuštanjem roleta na svojim kućama tijekom prolaska kolone sjećanja. Pa su tako i ove godine jasno pokazali što misle o 12-orici pogubljenih Hrvata i patnji njihovih obitelji. Klanju tu negdje iza roleta, njemu pozdrav.
Hrvatska policija i ove godine u Borovu selu brižno čuvala spomenik ratnom zločincu i četničkom vojvodi Vukašinu Šoškočaninu, koji je i osobno bio uključen u klanje 12-orice hrvatskih redarstvenika. To je spomenik jednom ubojici koji se tu utopio jer je neplivač u Dunavu i to stoji na groblju već godinama i u stvari provocira i vrijeđa ljude. A Milorad Pupovac, koji je važan dio vladajuće hrvatsko-srpske koalicije, ne vidi ništa sporno u tome da se diljem Hrvatske, a posebno u okolici Vukovara, ističu četnička obilježja. Ne postoji zakonski okvir po kojem bi kokarda koju nose sljedbenici četničkog pokreta bila sankcionirana u našoj zemlji. Ne postoji. Očito je taj Gleichschaltung u SDSS-u takav da se prvo mora pitati Beograd, a onda Pupovca ili obrnuto. Umjesto da Hrvatska država čvrsto stane iza komemoracije u Borovu selu, HDZ-ova vlada, čiji je koalicijski stup Pupovčev SDSS, ove godine decidirano odbila preuzeti financijske obveze u sklopu pokroviteljstva za koje je molila udruga specijalaca iz Vinkovaca. Prihvaćanjem pokroviteljstva Vlada Republike Hrvatske ne preuzima nikakve financijske obveze. Predsjednik, magister Andrej Plenković. Na ovako bezobzirno podilaženje Miloradu Pupovcu i Vojislavu Stanimiroviću reagirao je samo Domovinski pokret. To je lažljivo, prijetvorno i to je Andrej Plenković. Na dostojanstven i upečatljiv način 30. obljetnicu stradanja naših redarstvenika od velikosrpske zločinačke ruke obilježili su i nogometni navijači Bad Blue Boysi iz Vukovara, koji su zajedno sa svojim prijateljima iz Zagreba oslikali veličanstven mural odmah iza spomenika 12-orici hrvatskih heroja. Zbog pjesme i uzvika tijekom nedjeljnog jutra 2. svibnja u Borovu selu, Milorad Pupovac pokrenuo je hajku na skupinu hrvatskih mladića, navodno navijača jednog nogometnog kluba iz Dalmacije. Šef SDSS-a je zatražio, a Plenkovićeva vlast prihvatila da se mladiće proganja kazneno, a ne prekršajno. I sve je to izravna posljedica Pupovčeve izvanredne presice, na koju ipak nije očekivao novinar Z1 televizije, koji ga je otvoreno pitao zbog čega nikada nije zatražio kazneni progon onih koji su počinili ratni zločin u Borovu selu. Tražite na neki način kažnjavanje onih koji su danas nešto vikali u Borovu selu, kako to da nikada niste tražili da se kazne ubojice 12 hrvatskih redarstvenika? Je to TV Bujica ili Z1? To je Z1 televizija. Aha. Danas je obljetnica, mislim, sazvali ste predsjednicu ovdje. Pitanje je vrlo legitimno novinarstvo. Ima čak i novinarsku logiku. Ja sam mislio da kada tražimo da se kazni ubojice 22 civila, među kojima i nekoliko djece u selu Medari 1. maja 1995. godine, da je to jednako kao i da se traži ubice 12 hrvatskih redarstvenika. Iako okolnosti nisu iste. Iako je ovdje riječ o 22 civila, a tamo nije bilo riječ o 22 civila. Prema tome, nemojte mi zatvarati usta stvarima koje ja smatram odavno jasnim. Dobra, ako je to tako, zašto niste utišli u Borovo selo položiti vijenac onda za 12 hrvatskih redarstvenika? Polagali smo vijence na nizu drugih mjesta, a takvi kao vi, za vas to nikad neće biti dovoljno. Za vas će vjerojatno biti dovoljno ono što piše na naslovnoj stranici Hrvatskog tjednika, da ćemo se smiriti, a vjerojatno ne ni tada, tek kada budemo na popisu zaklanih iz Jasenovca. Vi ste vjerojatno od tih. Vidim da nas je dosta uznemirili pitanjima koji su zaista zdravo. Mislim, ovo nije intervju, ovo je preskonferencija, sazovite Milorada na intervju, pa onda s njim bolje. Imajte solidarnost, sat vremena, onda valjda... Imajte solidarnost, ne prije zakasnili ste, to nije fair ni prema nama, ni prema kolegama, i sad postavljate, čitate tu 10 pitanja koja su vam poslali. Postavili ste sva pitanja jasno, dajmo drugim kolegama da pitaju. Dobili ste odgovor. Evo, ja ću poslušati primjedbu Eugena Jakovčića i pozvati Milorada Pupovca da dođe u Bujicu. Ako mu je neugodno sjediti sa mnom u studiju,
I ako zaista ima argumente glede bilo čega, pozivam ga na sučeljavanje sa Antom Prkačinom. Gospodine Prkačin, krenimo redom. Zoran Milanović. Ajmo prvo Pupovca i kraj. Opet mu je jako neprijatno. Ali nije prijatno ni meni. Moj hrvatski novinar pita Milorada Pupovca, koji je zastupnik manjine od 3% u Hrvatskoj državi, kad, kako, zašto se ne procesuiraju razbojnici koji su pobili naše ljude. Pa za Boga, pa to je posao pravne države i hrvatskih istražnih organa. Pa ja sam kod tebe u emisiji rekao da Milorad Pupovac ima toliko snage koliko mu da Andrej Plenković. On nije dobio snagu ni od Aleksandra Karađorđevića, ni od Aleksandra Vučića, ni od Josipa Broza Tita, nego je dobio snagu koju je dobio od hrvatske vlasti. I njega, s jedne strane, mi je zgodno. Kao čovjeka ga žalim. Viš da on iskače iz kože. Nije mu prijatno. Kao čovjeka ga pomalo žalim. I kao političara, drago mi je da je ovako teškoj situaciji. Ali mi je kao Hrvat, ne, pa da smo mi država kako treba, pohapsiš, takore, zatvori i tako dalje. I na koncu idemo sad dalje. Pazi, oni se u Varivodama mire. Tamo Tomo Medved side, tamo imaju tri babe, četiri djeda i par tih nesretnika. I tamo je vele važno mirenje. Odi Tomo, pa se miri ovdje. Kad sam rekao u emisiji kod tebe, u jednoj i drugoj emisiji, ja razumijem Franju Tuđmana koji je tražio mir i pregovore s njima i dogovore bilo koje vrste u trenutku kad je njih 12-13% u Hrvatskoj, kad više oružja imaju oni nego mi. Ali ko danas... Ko danas ide njih tretirati kao ravnopravna, politički ravnopravnog partnera? Dakle, on ima sva građanska prava u Hrvatskoj. On ima pravo baviti se sportom, on ima pravo baviti se politikom. Ali ne od strane vladajuće stranke dobiti toliko snage i energije da nam farsu prave od države. Ali oni jesu vlast, zato reagira i predsjednik Milanović, koji je eto primijetio naše snimke koje godinama puštamo. Umjesto da se pokloniš žrtvi, oni spuštaju rulete kada ide hrvatska kolona. To je gospodin predsjednik primijetio i odmah su ga etiketirali da se dodvorava ekstremnoj desnici. To valjda misle na vas, zato ste dobri s njim. Da se dodvorava. Ajmo mi nešto drugo, kad je već spomenut predsjednik. Kad on spomenu ovog razbojnika i neplivača, mene je zaustavilo jedno 15, 20 mladih ljudi, oni se kidaju od smijeha. I kažu generalno, znajući da mi imamo korektan ili dobar odnos, Milanović je kralj, jer je spomenuo onog neplivača. Pa nema veće poniženja za tog njihovog junaka, tog razbojnika, tog ubojicu, od koga su oni spremni bili vjerojatno stvarati novog Obilića ili ne znam nija koga, i onda se žohar izvrne iz čamca i utopi se i reći neplivač. To je više nego da im je uklonjen njegov spomenik. A hrvatska država, odnosno, kad u hrvatskoj državi na vlast dođe onaj ko zna svoj posao, to će isti čas biti uklonjen. Dobro, to nam je jasno. Međutim, vi ovdje govorite o Pupovcu koji crpi svoju moć koja mu realno ne pripada. Čuli smo i Milanovića koji govori da je pola glasova dobio Borovo Selo od tih 10, a ne 16.000. On moć crpi iz Plenkovića, to je vaša teza. Po tome ispada da je Pupovac, kažu mi ljudi sa juga, a vi ste južnjak porijeklom, Škopiguda. Jesu li Stanimirović i Pupovac Škopiguda? Ma ne volim ja te izraze, da. Dobro, izraz je iz vašeg kraja, nije iz mog. Šta je to Škopiguda? Dajte vi recite za ove Zagore. Škopiguda? Škopiguda bi ti bio onaj priučeni veterinar koji jednostavno... Nadri. To je dakle Škopiguda. Kad nemaš veterinara, čovjeka koji je obučen da radi posao koji treba raditi, to je neko vrlo lucidan rekao. Tek si sad slažem u glavi šta je Škopiguda. Na koji način, šta će Pupovac, nikome nije uštrojio svinje. Nego očito kao što u tim krajevima nema pravog školovanog veterinara, nego to priučeni ljudi taj operativni zahvat urade, vjerojatno drže da je toliko obješt Milorad Pupovac u tom svom političkom djelovanju.
Dobro, niste nam baš previše objasnili, ali sve je jasno. A kako komentirate ovu činjenicu da recimo novaca za pokroviteljstvo nad Srbom ima, 100.000 kuna su dobili prošle godine, a u Borovu selu praktički udruga specijalne policije iz Vinkovaca, odakle su ti momci koji su poginuli pretežno, oni moraju prositi za pokroviteljstvo, ali onda imamo dokument vlade gdje kažu ne, to se ne odnosi na novac. Ja vjerujem da ove godine neće ni u Srbu dobiti taj novac. Može biti da ne da ovim hrvatskim redarstvenicima radi toga što hrvatska vlada, nakon svega onoga što sam govorio u Saboru i što su mnogi drugi ljudi nakon toga prihvatili, da ne može više, nema toliko obraza dati bilo što za obilježavanje te farse u Srbu, pa je onda možda razlog taj što ne daju ovdje, ali to dvoje za Boga, to samo može vlada koja ne zna što radi. Ovo treba financirati, ovo treba organizirati. Ovo je jedan iznimno značajan događaj. Iznimno značajan događaj. Ako mi nećemo obilježiti tragediju i smrt tih 12 mladih ljudi, pa kako će nam danas, sutra, ovo su nemirni prostori, ko zna kad kakvog rata ponovo može biti. Pa ako sam poginuo, barem zabilježi, barem daj u javnost da se vidi što, kako se sa mnom događa. Odnosno, što se je dogodilo. Sad moramo, dragi gledatelji, da skrinkati kako je sve počelo. Pupovac jest sazvao pres konferenciju izvanrednu u Zagrebu, na kojoj smo, kao što ste vidjeli, bili. Međutim, mi ćemo sad objaviti ekskluzivno jedan post i sljedeće informacije. Post je takozvane opštine Borovo ili vam općine Borovo. Zapravo iza tog posta stoji tamošnji načelnik za kojeg je predsjednik Milanović rekao da je papak, citiram, Zdravko Bačanović, on je iz Pupovčeva SDSS-a. I sad šta se događa? Ide prijetnja za one koji ne znaju ćirilicu, ukratko. SDSS-ova vlast u Borovu selu zaprijetila je Bad Blue Boysima da će ukloniti mural oslikan u čast 12-orice redarstvenika. Možete vidjeti desno, narod može izgubiti sve, samo ime ne. Napali su i direktora Velepromete koji je izdao dopuštenje Bad Blue Boysima. Bad Blue Boysima u Vukovaru je uklonjena čak i Facebook stranica, a Bačanović kaže i prijeti da će vratiti u prethodno stanje taj zid. On je vlast, on to može, ali ekskluziva koju sada otkrivamo, dragi gledatelji, ja sad pozivam ministra unutarnjih poslova da me demantira ako nije istina, jer iz krugova bliskih Vukovarsko-srijemskoj policijskoj upravi dobili smo sljedeću informaciju. Incident je inspiriran ovim postom načelnika Bačanovića, a u večernjim satima sa 1. na 2. svibnja, nakon što su Bad Blue Boysi otišli iz Borova sela, grupa mlađih građana srpske nacionalnosti, jedan od njih zove se Miloš Mirić, puštali su kod spomenika redarstvenicima četničke pjesme, između ostalog i one Baje malog kninđe. Miloš Mirić je uhićen i sve ono što je uslijedilo kasnije, izvanredna presica, Pupovčeva hajka na Torcidu i tako dalje, je bio samo odgovor. Ja ništa tu ne želim relativizirati ili nekog opravdavati, ali činjenice se moraju znati. Protiv Miloša Mirića, koji je pjevao četničke pjesme, podnijeta je prekršena prijava, a protiv hrvatskih mladića podnijete su kaznene prijave. Ne znam ima li to veze sa veljom nevoljom hrvatskog pravosuđa, ali govori o tim stvarima. Komentar, generale. Pa jadni su oni koji su to podnijeli. A što dodati više onima? Zrujali ste se. Da, pa kako neću? Kako neću? Zapravo već sam ja sve što je trebalo reći o tome rekao. Jadna država očito ne vode državu oni koji su je stvarali, koji su je voljeli, koji su je željeli. Idemo na reklame. Eto nas u studiju Bujice. Gost je general Ante Prkačin, koji je od danas i formalno član Domovinskog pokreta. Gospodine generale, kako vi gledate na ovu situaciju u Zagrebu i na izbore u Zagrebu? Dosta medija, onih vodećih, mainstream, kako se zovu,
daje prednost u anketama u startu Tomislavu Tomaševiću, koji je, eto, prije 4 godine imao 4%, a sada mu neki daju čak i 34%. Što je s ostalima? Za drugo mjesto kažu bore se Miroslav Škoro, ti isti mediji, Jelena Pavičić, Vukičević, neki tu pridodaju i kandidata HDZ-a, iako one druge ankete govore drukčije. Kako vi gledate na tu situaciju? Pa jedan od razloga ovog formalnog pristupanja ekipi u kojoj ja jesam cijelim svojim bićem je i taj što, prema onome što sam ja čuo, Miroslav Škoro nešto bolje stoji od ostalih. Ali trebam prvo osigurati ulazak u drugi krug, jer malo tko ima, odnosno mislim da jedini on ima šanse u drugom krugu pobijediti Tomaševića. Što mislite o toj novoj vrsti ljevice koja ulazi u mainstream? Ja prvo gledam njihovu pamet i njihovo znanje. Oni su ljudi malog znanja. I Tomašević, ja sam njega čak neki dana sreo na saborskom hodniku i zaustavio ga. I predložio da popijemo piće. Rekao, sine, postoji ozbiljna opasnost da budeš i gradonačelnik Zagreba. Hajmo sjest razgovarati. Jer ja razmišljam o svemu. Ja razmišljam i o toj varijanti koja sigurno ne bi bila dobra za nas. Pa onda, kako se kaže u politici, ako stvar ide loše, poradi da bude manje loše. Ako ide dobro, poradi da ide još bolje. Međutim, meni je dovoljna informacija kako bi i Tomašević i kako se zove ova gospođa Bandićeva nasljednica, Jelena Pavičić-Vukičević. Ona nema ništa protiv toga da se Josip Broz Tito vrati, a ona nije bila za to ni da ga se ukloni. Ma to ne, o čemu to govori? Pa to govori o tome da su to nepismeni ljudi, da oni ne znaju o čemu se radi. Pa treba znati ko je bio Josip Broz Tito. Pa nije to samo pokojni Bandić je predlagao referendum. Na tom tragu je i ona. Da. Pa o čemu se radi referendum? Pa ti ako si prvi čovjek grada, ti znaš više od običnog čovjeka. I ti moraš preuzeti odgovornost na sebe. Pa treba znati ko je Josip Broz Tito. Pa ja sam to govorio u 5 emisija. Ja ću i za saborskom govornicom ispričati ko je on bio i što je on bio. Pa dakle, to je čovjek iza koga stoje zločini. To je čovjek iza koga stoje prevare. To je čovjek iza koga, ja ne znam što bih više mogao dodati onome što sam o njemu govorio u 15-20 minuta istupa. Ja im predlažem. Neka pročitaju, neka vide ko je i što je on bio. Pa ljudi, donesete sami odluku. A što ako su oni to pročitali, a svejedno ga podržavaju? Nisu. Vi zaista mislite da oni ne znaju za vaše istupe? Gledali su sigurno, gdje, evo i ovo će gledat, gdje vi njega nazivate zločincem, nemate razloga to više niti argumentirati, jer je to posve jasno i oni svejedno ne vide problem u tome da on ima trg u Zagrebu. Nerado oni to čitaju. Nerado. Čim naiđu na nešto i nerado slušaju. Čim naiđu na nešto što im se ne sviđa, druga strana ili druga knjiga. I tu se onda još nameće jedna druga teza, da nekima koji vladaju danas Hrvatskom, a ne svađaju se baš nešto previše sa tom ekipom iz Možemom, odgovara dolazak takve, nazovi zelene ljevice, na vlast, ili je to nečija agenda? Jel to financiraju neki stranci? Imamo slučaj FBI-a koji je u Sjedinjenim Državama istraživao navodno rusko uplitanje u izbore. A ovdje, ako neku udrugu koja se samo fiktivno naziva institutom financiraju stranci, nitko ne vidi problem u tome. Čuo sam ja za to. Međutim, da se pokojni Bandić nije često puta kitio i nekakvim državotvornim i domoljubnim perjem i da ga nije HDZ podupirao, nikada Tomašević i slični njemu ne bi dobio prostora. Nego imaš običnih ljudi koji u politiku i u državotvornu politiku ne ulaze preduboko, nego vide, pa vide ludosti, vide nekakve obične polupoduzetnike po Zagrebu koji su se poslovima sa Milanom Bandićem obogatili, osigurali i peto koljeno po redu. I ljudima je pukao film. I tu se stvara prostor. Ja mislim, bez obzira na sve Soroševe novce, na sve potpore iz Evrope, da se nije radilo
sa ove strane koja se zove državotvornom stranom, da se nisu takvi skandali radili da Tomašević ne bi imao prostora. I to je jedina, odnosno nije jedini, to je jedan od važnijih razloga zbog kojih će ja podržati Škoru. Pa čovjek koji je za Boga, pa trebaju hrvatski građani, zagrebčani znati, da je to čovjek koji je svojim rukama i svojim talentom nešto stvorio. Pa je li Miroslav Škoro kriv radi toga što su njegovi koncerti bili dobro plaćeni? Što je on imao 3 koncerta tjedno, što je on zaradio ozbiljan novac, pošteno ga zaradio, investirao ga u 5 stvari. 3 prošle, 2 nisu. I funkcionira i ne mora postati gradonačelnik zato da bi se skućio, da bi ne znam nija koga mitio, da bi ne znam nija s kim se družio i tako dalje. Tako da bi taj grad poveo kud treba. Jer osim njega ja ne vidim drugog čovjeka od koga bi grad Zagreb imao koristi kao gradonačelnik. Na koncu on je jedini koji kaže. Vidjet ćemo prvo dugove grada Zagreba, jer ih je puno. Pa ćemo napraviti plan i program kako ćemo ih vraćati. Ja nisam nikome dužan. Tako on veli. Niti je kome dužan politički, niti je kome dužan novca. Zato ga i napadaju. I zbog toga. Tako je. Što je još problem? Sad si dotakao pravu stvar. Da je vama vidjeti sa kojom mržnjom obični ljudi napadaju Škoru. Ima ih dosta. Ima ih dosta koji ga hvale i koji su iza njega. Ali ovi koji ga mrze, to su takve varnice. Ja nemam šta drugo zaključiti. Nego da je netko sustavno indoktrinirao ljude, iz dana u dan im objašnjavao kako je Škoro najveće moguće zlo. Čovjek u varnice iz očiju sjeva i mene objašnjava da je Škoro ljigav. Pustio ja da puca. Hajde mi objasni. Zašto i kako? I on meni ne zna objasniti zašto je to Škoro ljigav. Šta ću iz toga zaključiti? Dakle, da su emisari krenuti, prvenstveno HDZ-ovi emisari, da su krenuli indoktrinirati ljude, učiti ljude da mrze Škoru. Škoru kog su voljeli. Voljeli ga zbog njegove pjesme. Voljeli ga zbog njegova izgleda, zbog njegova držanja. Na jednom što je to, Škoro je u očima nekih, po pričama nekih, on je odvratnija faca i pojava nego onaj šoškočan, kako se taj kreten zvao. To ti je razlog. Neka im Škoro sad na kraju odgovori pjesmom kojom je čestitao svim radnicama i radnicima u Svetoj Klari 1. svibnja, praznik rada, ali i blagdan Svetog Josipa radnika. Pogledajmo za kraj. Vama sretan praznik rada, jer ste vjerojatno isto kao i ja ljudi koji žive od tog svog rada i sretan vam dan Svetoga Josipa. Mi kršćani znamo tko je bio Sveti Josip, koliko je to bio veliki čovjek, skroman, samozatajan, također radnik, a koristim prigodu onda i svim Josipima i Josipama čestitati imendan. Sudeni, dušmani moja ljube, ali ne znaju da je istina ona duboka. Ej, čuvaj ljube, naše bijele dvore, djecu našu sive sokole. Ovo je novo. Ej, neka dignu desnicu visoko i za milost nikog ne mole. Vi ste general vojske koja nikad nije molila za milost. Kako je ta politika proklet prostor ovakvog čovjeka mrziti? Pazi, on je velika opasnost. On je veća opasnost od četnika. Četnik ote, uze komadić Hrvatske. Ovaj može uzeti cijelu Hrvatsku. Jer za njih Hrvatska vrijedi toliko koliko li njom vladaju. A postane li on gradonačelnik grada Zagreba, to je drugi ili treći čovjek. To je druga ili treća politička funkcija po težini u državi. Ja vjerujem da će okrenuti, da će sve ići drugim pravcem, drugim putem. Gospodine generale, hvala vam lijepa na
gostovanju, riječi vam se pozlatile. Evo, uvijek možete doći u emisiju u koju vas zovu pa vas ugoste. Jer sam čuo da ste bili pozvani u jednu drugu emisiju nedavno i onda su vam se prestali javljati. Procijenili su da će Škoro imati korist od mog gostovanja. Evo, i zato je... I onda su vas otkazali vam gostovanje. Eto, zato mi ovim putem pozdravljamo gledatelje slavonske televizije na kojoj nema cenzure, a Sova televiziju koja simpatizira velju nevolju hrvatskog pravosuđa nećemo pozdraviti. Hrvatice i Hrvati, vidimo se u srijedu 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.